Sve vas lijepo pozdravljam. Drago mi je da smo se okupili ovdje u dvorištu bazilike Presvetog srca Isusova na ovako lijepom i važnom događaju podizanja kupola. Evo, malo prije smo digli južnu kupolu. Nadam se da će tako uspješno proći i ova druga sjeverna kupola. Prije svega zahvaljujem svima koji su ovdje na gradilištu, svim majstorima, radnicima, inženjerima. Oni su uložili veliki trud. Zahvaljujem i gospodinu Jovičiću koji je obnovio ove kupole. Je da je obnova trajala malo duže, no kao što je i sam rekao, nisam baš u životu tako komplicirane kupole obnavljao. Pa ajde, oprostit ćemo mu što je to malo duže trajalo. Zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske, napose Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, na čelu s ministricom, gospođom Ninom Obuljen-Koržinek. Da nije Ministarstva kulture, da nije Europskog fonda solidarnosti, naša obnova sigurno ne bi došla do ovog stupnja. Sada smo u fazi završetka konstrukcijske obnove, nalazimo se u određenoj međufazi, a ako Bog da, nastavit ćemo i s cjelovitom obnovom. Nekako nam je u planu da kroz sljedeću godinu osposobimo baziliku, da je dovedemo u funkciju kako bismo mogli unutra pustiti vjernike, kako bismo mogli održavati liturgijska slavlja, a isto tako i kako bismo mogli održavati koncerte. Znamo da je bazilika jedna od svakako najakustičnijih sakralnih objekata u gradu Zagrebu. Pa trudili smo se kada smo obnavljali svod da zadržimo, sačuvamo tu akustiku. Želio bih zahvaliti i glavnim izvođačima radova ovdje na objektu Bazilike srca Isusova. To je firma PP Invest. Oni su doista vrijedni, radišni, pametni, sposobni i vrlo sam zadovoljan što su oni izvođači radova. Nadam se da ćemo i nadalje surađivati kada završimo ovu međufazu između konstrukcijske i cjelovite obnove. Čeka nas još puno posla, no vjerujem u dobre ljude, vjerujem u sposobnost naših ljudi, vjerujem u naše institucije i s Božjom pomoću nastavit ćemo dalje s poslom, s obnovom. Hvala vam svima što ste došli, hvala medijima. Evo, prepuštam riječ gospođi ministrici.